Ovaj čovjek preporodio je Rijeku. Nakon očajne polusezone na klupu Riječana posjednut je Sergej Jakirović koji uzima svoj čarobni štapić i čini čuda. Da, da. 4 utakmice u nastavku sezone, 3 pobjede, 1 remi i Rijeka opet izgleda kao momčad koja ima šanse uhvatiti Europu. Kako mu je to sve uspjelo u tako kratkom vremenu, bit će tema našeg današnjeg videa, pa razvalite jedan like, pretplatite se na kanal ako već niste. Ako ste punoljetni i udarate kladaru, možete posjetiti admiral.hr, uzeti 20 eura free beta i uživati u odličnim koeficijentima, vrhunskoj ponudi i odličnim promocijama. Pozdrav lažovi, da krenemo nekako od početka, kako ja to često volim reći, da zavrtimo malo filmu nazad, da bi dobili širu sliku, vratit ćemo se na kraj prošle sezone, Goran Tomić s Rijekom osvojio je 4. mjesto u prvenstvu, automatski samim time izborio je i Europu, međutim, on odlazi sa klupe Riječana, zašto, nemamo pojma, ali pretpostavljam da se radilo o tome da nije bio baš oduševljen time što će Mišković rasprodati praktički sve ono što je on do tada gradio. A mislim, kad se sjetimo one priče Tomićeve iz Lokomotive, kako je sa Lokosima postao viceprvak Hrvatske i onda su ga, umjesto da mu daju podršku u smislu da mu bar ne rasprodaju cijelu momčad da pokuša uhvatiti Europa ligu ili konferencijsku ligu kroz te kvalifikacije, oni su istu stvar napravili, rasprodali su mu momčad i Lokosi su na kraju ostali bez Europe. Pa vjerojatno Tomić nije želio proživljavati isti scenarij u Rijeci kao što ga imao u Lokomotivi. No dobro, nije nam Tomić tema, već sve ono što je prethodilo dolasku Jakirovića, a Mišković se odlučio Tomića zamijeniti Draganom Tadićem i možemo možda čak i reći da je tu bila neka priprema za to kada je Rijeka posudila svog trenera Tadića Dragovoljcu i još hrpu igrača, da bi ga pokušala spasiti od ispadanja iz prve HNL, a samim time pripremila je lagano svoje juniore na ono što slijedi u sljedećoj sezoni u Rijeci, jer su Frigan i Galešić i da ne nabrajam sad sve igrače tamo ipak skupili neko prvoligaško iskustvo i pokazali su se kao vrlo perspektivni igrači koji bi možda mogli imati mjesto u prvih 11 ili konkurirati za prvih 11 kada se vrate u Rijeku. Znači Tadić je onda naslijedio Tomića, ali po meni je bio u vrlo, vrlo teškoj situaciji jer Rijeka je prodala previše toga da bi zadržala stabilnost, da bi trener Tadić mogao u jako malo vremena mogao nastaviti istim tempom kao i Goran Tomić, jer prodani su i Smolčić, i Pavičić, i Murić, i da ne nabrajam dalje, a kao njihove zamjene dovedeni su vrlo upitni igrači. Možda su to bila poznata imena koja su došla opet oživljavati svoje karijere u Rijeci, kao što je Alen Halilović, Mario Vrančić, Mateo Pavlović, no oni su u stvari postali najveći problem, zato što su, pretpostavljam, ne znam, dobili vrlo dobre plaće, ali na terenu nisu isporučivali ono što se od njih očekuje jer su bili totalno van forme. I tu se Dragan Tadić nikako nije mogao snaći, ili čak ja bih možda rekao snalazio se najbolje kako je mogao, no Mišković je procijenio da to nije dovoljno dobro i smijenio ga je te postavio umjesto njega trenera Kozmija za kojeg se sjećamo da je bio, pa ne znam, možda je ružno reći, ali meni je bio jednostavno cirkusant od kojeg nisam vidio previše nekih logičnih poteza ili bolje reći logičnih promjena u odnosu na trenera Tadića da bi ostavio dojam kao da zna što radi, već imam osjećaj da je on prije svega, ne poznajem ga od prije, nisam pratio njegov rad, ali imam feeling po onome što sam gledao i čitao i slušao da je on više trener, motivator, psiholog koji pokušava na horuk nešto promijeniti, a nema pravi sustavni plan, plus to došao je na teritoriji na kojem nikada nije bio, cijeli život bio je trener u Italiji, tako da nas možda i ne treba čuditi što se nije dugo zadržao, već je u jednom momentu jednostavno puknuo i sjećamo se da je čak svoje igrače nazivao paunovima. Sve je kulminiralo i u zadnjem kolu kada je Rijeka izgubila 2:7 na Rujevici od Dinama i to je bio logično Kozmijev kraj. I sad dolazimo do novog trenera Jakirovića koji je odlučio napustiti jednu vrlo dobru priču koju je stvorio u Zrinskom, s kojim je skoro uhvatio i konferencijsku ligu, nažalost pao je na penale protiv Slovana iz Bratislave, ali svejedno možemo reći da je stvorio klub
u BiH koji i sada bez njega odlično stoji na tablici. Prvi su, imaju 3 boda prednosti pred Širokim Brijegom i još utakmicu manje. A što sam u stvari počeo pričat, htio sam reći da je Jakirović u odnosu na Kozmija odmah povukao puno logičnih poteza. Sve ono što smo mi vidjeli kao laici da neštima u Rijeci, Jakirović je vjerojatno već i uoči samog dolaska uvjetovao Miškoviću da on to mora napraviti ako želi dići Rijeku u gornji dio tablice. Što je to bilo? Ništa drugo nego raščišćavanje slačionice i odmah u startu Jakirović je prestao računati na Karicu, na Damjana i Matea Pavlovića, na Denisa Bušnju, na Lunetu, na Roka Jurišića, Solana i Merkulova i njih je odmah izdvojio iz slačionice, dok na same pripreme uopće nisu krenuli ni Haris Vučkić, koji je prodan tamo u Tajland, što mi je osobno jako žao jer Vučkić je po meni bio jedna od rijetkih svjetlih točki u prvom dijelu sezone Rijeke, međutim pretpostavljam da se nešto zakačio sa Miškovićem i odlučio je po svaku cijenu otići, inače bi danas možda bio uz Frigana vrlo bitan faktor u ovoj momčadi Rijeke, kažem stvarno šteta da je otišao, Matej Vuk je otišao u Istru i onda nakon prvog odigranog kola Jakirović otpisuje još 5 igrača, znači Halilović, Alvarez, Vlasenko i Đuričin pridružili su se Bušnji i Merkulovu na treninzima koji, mislim, treniraju odvojeno od prve momčadi. Mario Vrančić otišao je u Sarajevo, aha, a s Halilovićem je sporazumno raskinut ugovor i sjećamo se da smo vidjeli u medijima kako već potpisuje za Aris, ali je sve propalo jer nije prošao liječničke preglede i ono, baš sam bio užasnut time kad sam vidio da čovjek nije spreman valjda da igra niti treću ligu, a kamoli prvu sa Rijekom. Ne znam, ne bi se previše zadržavao sad na Haliloviću, ali stvarno sam vjerovao kad je došao u Rijeku, rekao to je to, znači ako će se igdje vratiti u život, oživiti svoju nogometnu karijeru, onda bi trebao biti u Rijeci jer ima sve uvjete na to, s obzirom njegov talent ne bi trebala biti preteška liga, njegovo ime ima težinu, dobit će priliku, forsirat će ga se, međutim vidjeli smo na svim tim utakmicama što je igrao da jednostavno čovjek nije spreman i jedino gdje može igrati je da dođe kod nas u malo nogometni klub Lažna devetka pa da se sa nama pojavi na nekoj kutiji šibica. Dobro, bubam sad gluposti, zezam se više, ali želim reći, Jakirović je počistio slačionicu od svih onih igrača koje bi i većina nas počistilo i plus inzistirao je na tome da se dovedu Antonio Marin, Deni Jurić i Emir Di Laver, što je po meni bio pun pogodak, pošto ti igrači pucaju od želje za dokazivanjem, u Dinamu su onako gurnuti u totalno drugi plan, za Di Lavera znamo koliko je bio važan u jednom momentu za Dinamo i koliko je dobro igrao. Deni Jurić nikako se nije uspio dokazati ni u Dinamu ni na posudbama. Za Marina nas ne treba čuditi kao mladog igrača da Čačić uopće ne računa na njega, kao što ne računa ni na malog Rukavinu koji je sad razbio Latviju, zabio 2 gola, na njemu dosuđena 2-11 terca. Mislim, nećemo pričati o Čačiću jer jednostavno nema smisla šta taj čovjek radi. Jakirović je povukao i Niku Jankovića iz Rinskog koji je bio na posudbi iz Dinama tamo i očekuje od njega velike stvari u Rijeci, iako to još do sada nismo vidjeli. I na kraju veznjak Banda i desni bek Veiga posljednja su dva igrača koja su europske terene zamijenili hrvatskima. Posljedica svega toga i posljedica Jakirovićevog rada jest da ti danas kad pogledaš Rijeku, ta momčad u odnosu na Kozmijevu ima i glavu i rep, zna se tko koju poziciju igra, nema lutanja iz utakmice u utakmicu, u većini slučajeva Rijeka će igrati u sustavu 4-2-3-1, naravno to je podložno promjenama, ponekad i prilagođavanju protivniku, ali želim reći, ta momčad danas ima glavu i rep, a što je možda po meni i najbitnije od svega ovog nabrojanog, jest da ta momčad ima energiju. Pod trenerom Kozmijem uvijek sam imao osjećaj da one njegove najave sad idemo jako ovo ono i to je izgledalo uvijek još ok do prvog primljenog gola, a onda je bio raspad sistema. Danas je tu skroz drugačija situacija jer igrači, pretpostavljam, vjeruju treneru, vjeruju sad i u sebe jer ih je on uvjerio u to da su dovoljno dobri da ne bi bili na 8. ili 9. mjestu tablice i rezultat svega u ova zadnja 4 kola jest 10 bodova Rijeke, što je najbolji učinak od svih prvoligaša. Kad pogledamo momentalno stanje na tablici, Rijeka je udaljena praktički samo 4 boda od Slavena koji drži četvrtu poziciju, a ako Osijek, Hajduk ili Dinamo osvoje hrvatski kup, onda to četvrto mjesto vodi u Europu, a najvjerojatnije će tako i biti, to je realno za očekivati.
Tako da ono što se prije dva mjeseca činilo nemogućim, Jakirović je po meni danas opet učinio mogućim. I ako stvarno dođe do toga da Rijeka uhvati Europu, mislim da će on biti i najzaslužniji čovjek za razvoj takve situacije. A nije mi čak i nemoguće, sad kad pogledam tablicu, da Rijeka uhvati i to treće mjesto i prebaci Osijeka, jer Osijek mi izgleda vrlo slabašno, što nas ne treba čuditi, jer svjedočili smo sada rasprodaj vrlo bitnih igrača i sigurno da će se to odraziti i na igre Osijeka i ne znam koliko će tu René Poms uspjeti održati potrebnu razinu da bi se zadržalo to treće mjesto. Mislim, ne želim reći da Osijek ima sad slabu ekipu, nema, ali ja bih rekao da njihovo rukovodstvo svjesno išlo u tom smjeru da se rastereti slačionica i klub financijski, da se proda dosta igrača, jer borba za prvo ili drugo mjesto baš i nije previše realna i onda su išli u tom smjeru, a i onako ćemo biti treći pa i ne treba nam toliko igrača. Možda je zapelo nešto sa financijama oko izgradnje završetka Pampasa, ne znam, teško je pričati o tome, ali u svakom slučaju vrijeme će pokazati. Mislim da je Jakirović pun pogodak za Rijeku i ne bi me čudilo, ne znam kakav je ugovor potpisao sa Rijekom, ali jednog dana kada ode Ante Čačić sa klupe Dinama, a to bi se moglo dogoditi i prije nego što mislite, ja uopće ne bih bio začuđen da Jakirović bude sljedeći trener Dinama, jer sve ono što je napravio u prošlosti sa Goricom, pa sa Zrinskim, pa sa Rijekom, i s obzirom da je vrlo mlad trener, ima tek 46 godina, zaista se nameće kao logično rješenje u budućnosti za trenersku poziciju u Dinamu, pa ćemo vidjeti što će nam budućnost donijeti. Vaše mišljenje o svemu ovom, ekipa, pišite mi u komentarima. Hvala što ste pogledali ovaj video. Želim vam ugodan ostatak dana, uživajte u tekmama HNL-a ako ćete gledat i vidimo se sutra opet ako Bog da u nekom novom videu sa nekom novom temom. Do tada, lijep pozdrav svima! Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Bili budite prijatelji, vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo nećemo sve platiti.